za najuspješniju momčad godine. Ocjenjivački sud je jednoglasno proglasio biciklistički klub Široki. Priznanje dodjeljuje gospodin Ivan Zeljko, predsjednik Športskog saveza grada Širokog Brijega. Od siječnja 2014. godine biciklistički klub Široki je član biciklističkog saveza BiH, čime je stekao pravo nastupa na natjecanjima Bosne i Hercegovine, amaterskih kategorija Hobi 1, Hobi 2 i Hobi 3, gdje se doslovice prošetao ligom. Iste godine zajedno s klubovima iz Mostara, Ljubuškog, Gruda i Čitluka osniva MTB Ligu Hercegovine, u kojoj su širokobriješki biciklisti pokazali nadmoć u svim kategorijama i postali prvaci u svim disciplinama, te ponijeli titulu prvaka Hercegovine. U sezoni 2015. biciklistički klub Široki ponovno osvaja MTB Ligu Hercegovine, a u ukupnom poretku Premier Lige BiH plasira se na četvrto mjesto. Klub organizira utrku prvog kola Premier Lige BiH, koja je proglašena za najorganiziraniju utrku sezone 2015. godine. Toni Odak i Filip Kovačić prvi su širokobriješki natjecatelji s međunarodnim licencijama, te Josip Čerkez koji nastupa za biciklistički klub Mostar. U 2015. godini Filip Kovačić postao je reprezentativac BiH. Pojedinačno biciklisti Širokog u 2015. osvojili su Premier Ligu BiH u disciplini brdski biciklizam, olimpijska disciplina, MTB Ligu Hercegovine, drugo mjesto Premier Lige BiH u cestovnom biciklizmu i u svojim redovima imaju državnog prvaka BiH u disciplini brdski biciklizam, prvaka MTB Lige Hercegovine, državnog viceprvaka BiH u disciplini brdski biciklizam, državnog viceprvaka BiH u disciplini brdski biciklizam, olimpijska disciplina, državnog viceprvaka BiH cestovnog brdskog kronometra, državnog viceprvaka BiH cestovnog, dakle, biciklizma. Uz ovo, biciklisti Širokog su u 2015. postavili rekorde staza na utrkama na Dinari kod Nina, na Mosoru kod Splita i u Širokom Brijegu, a pobjeđivali su na utrkama u Sarajevu, Banju Luci, Tuzli, Bihaću, Livnu, Mostaru, Grudama, Čitluku, Ljubuškom, Neumu, Metkoviću, Kninu, Splitu, Vitezu, Širokom Brijegu i drugim mjestima. Najuspješnija momčad, biciklistički klub Široki. Za najuspješnijeg trenera u 2015. godini ocjenjivački sud je proglasio Ivana Kvesića, ženski nogometni klub Široki Brijeg. Ivan Kvesić kao trener ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg u jesenskoj polusezoni 15-16 osvaja treće mjesto sa seniorskom ekipom u prvoj ligi Federacije BiH. Na natjecanju za Kup Bosne i Hercegovine za pionirke u Sarajevu sa ekipom osvaja četvrto mjesto i pokal za fair play. Završio je doktorski studij Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu od 2011. godine, radi kao asistent na Fakultetu prirodno-matematičkih i obrazovnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Uspješan je trener mlađih uzrasta i seniorki ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg od osnutka kluba 2014. godine. U nogometnoj karijeri bio je prvak Hrvatske sa MHK Zagreb Remax Nacional, 2009. osvajač malonogometne lige mjesnih zajednica općine Široki Brijeg s lijevom obalom, 2015. te 2002. prvak Herceg Bosne kao kadet nogometnog kluba Široki Brijeg, 2003. prvak Herceg Bosne kao junior nogometnog kluba Široki Brijeg i 2004. prvak Bosne i Hercegovine kao junior nogometnog kluba Široki Brijeg. Najuspješniji trener Ivan Kvesić, ženski nogometni klub Široki Brijeg. Priznanje za fair play. Ocjenjivački sud je proglasio nogometni klub Široki Brijeg. Priznanje će dodijeliti Tamario Ostojić, a priznanje će primiti predsjednik Skupštine nogometnog kluba Široki Brijeg, gospodin Dario Knezović. Nogometni klub Široki Brijeg pokretač je i sudionik brojnih humanitarnih akcija u 2015. godini. Potpora manjim klubovima u opremi, dresovima i loptama
infrastrukturna i druga pomoć lokalnom Hrvatskom nogometnom klubu Mladost, ženskom nogometnom klubu Široki Brijeg. Kompletan prihod od prodaje ulaznica sa utakmice Široki Brijeg Željezničar za dom Marija Naša Nada. Kompletan prihod protekle i prethodnih godina sa Šuškova memorijala kao pomoć stradalima i bolesnima. Donacija klubovima s područja Posavske županije u športskoj opremi vrijedna 30.000 maraka. To je bilo 12 kompleta opreme za 8 klubova, dresovi, zatim šorcevi i ostalo. Sudjelovanje igrača u akcijama Crvenog križa, svakomjesečna izdvajanja za humanitarnu udrugu Fra Mladen Hrkač. Priznanje za fair play, nogometni klub Široki Brijeg. Za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. Ova priznanja odlukom upravnog odbora dodjeljuju se za Vitomira Vitu Huntića, posthumno, i sportsku obitelj Spajić, Zdravko, Marinko, Borislav, Ivan i Branko, te posthumno Miljenko i Zlatko. Prije dodjele, dame i gospodo, molim vas da minutom šutnje odamo počast ovim preminulim sportašima, dobitnicima priznanja, kao svim drugim preminulim sportašima Širokog Brijega. Počivali u miru Božjem. Vitomir Vito Puntić. Početkom 70. godina prošlog stoljeća pred gimnazijom na Širokom Brijegu počela se vrlo ozbiljno igrati košarka. Igralo se na asfaltu s teškim kožnim loptama, šutiralo na improvizirane obruče pričvršćene na drvene table. Među gimnazijalcima koji su uživali u čarobnoj igri bio je i Vitomir Puntić. Kada je 1974. godine osnovan košarkaški klub Mladost, Vitomir Puntić postao je dionikom njegova prvog naraštaja, zajedno s pokojnim profesorom Stankom Jelčićem i društvom. Vitu je odlikovala jednostavnost u igri, a vrlo brzo otišao je dalje na fakultet u Tuzlu i u košarkaški klub Slobodu. Igrao je ondje košarku na višoj razini s poznatijim košarkašima. Dobro se uklopio u novu sredinu, skupio iskustvo da bi se potom vratio u rodni grad i matični klub. Opet je zauzeo poziciju u reketu u momčadi Mladosti. Opet je jednostavno rješavao situacije pod košem. Iako je na izgled djelovao nezainteresirano, krhko, na svakoj utakmici pružao je maksimum. Uvijek je igrao za momčad, nije težio samo isticanju. Po završetku igračke karijere, Vitomir Puntić ostao je vezan uz klub. Trenirao je mlađe naraštaje. Učio je mladiće prvim košarkaškim koracima, prenosio im svoje znanje. Učio ih je u prvom redu da budu dobri ljudi, a onda sportaši. Znao je dobro u čemu je smisao sporta i taj smisao prenosio je na mlade. Imao je poseban pristup prema mladima, objasniti i pokazati, a onda ponavljati, vježbati. Nikada za vrijeme treninga ili utakmice nije povisio ton. Krasila ga je smirenost u radu s mladima i zato su ga svi koji su imali priliku s njim trenirati poštovali. Bio je trener, ali i prijatelj, uvijek spreman na razgovor, šalu. Takav je ostao do posljednjeg daha, tih, nenametljiv,
a vrijedan. Otišao je prerano, njegov život se ugasio, no ostale su uspomene na čovjeka koji je volio ovaj grad, svoj klub i mlade koji su igrali u njemu. Pokojni Vitomir Buntić nije dočekao ovo priznanje, a zaslužio ga je. Stoga mu ga dodjeljujemo posthumno njegovoj obitelji, kao uspomenu na plemenita čovjeka koji je volio košarku i uživao u njoj, a svoje znanje podijelio sa svima koji su to željeli. Posebno priznanje Upravnog odbora Sportskog saveza za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. Vitomir Vito Buntić, 1952. 2000. Obitelj Spajić također je dala izniman doprinos u Domovinskom ratu. Borislav je teško ranjen na bojištu kod Novske, dok je najmlađi brat Zlatko položio svoj život na oltar domovine u borbama vođenim za oslobađanje doline Neretve. Miljenko Spajić Miller, 1958. 2013. Višegodišnji vratar i voditelj momčadi MNK Tangelange, organizator malonogometnih turnira, uspješan sudac na herceg-bosanskim malonogometnim i nogometnim natjecanjima, dijelio pravdu u drugoj i prvoj ligi Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Zdravko Spajić, rođen 1959. Nogometnu karijeru započeo u NK Mladost, u kojoj je dogurao do prve momčadi, te jedno vrijeme bio pričuva legendarnom Miši Pavloviću. Nakon školovanja odlazi u Zagreb, gdje je nastupao za NK Naftaplin, a kasnije i za Enikon, koji se natjecao u njemačkim nižim ligama. Sinovi Ivan i Zlatko su u mlađim kategorijama bili šahovski prvaci Herceg-Bosne. Marinko Spajić Mačo, rođen 1960. Karijeru je započeo u NK Mladost i s nepunih 17 godina zaigrao za prvu momčad. Tijekom studija u Zagrebu postao je članom druge momčadi Dinama. Kako te sezone nije potpisao profesionalni ugovor, prešao je u niže rangirani studentski grad, gdje je u jednoj sezoni postigao rekordna 72 gola. Zahvaljujući odličnim igrama vraća se u Dinamo i potpisuje profesionalni ugovor. Kod trenera Tomislava Ivića 1984. debitira za Dinamo na Maksimiru protiv Crvene zvezde i biva proglašen igračem utakmice. U toj 1984. 85. sezoni odigrao je 12 utakmica za prvu momčad Dinama. Dolaskom Čire Blaževića dolazi do nesuglasica i Mačo na svoju ruku raskida ugovor. Završivši fakultet za fizičku kulturu, odlazi NK Zadar, koji se natjecao u drugoj ligi bivše države. Na gostovanju u Varaždinu doživljava lom noge i nakon oporavka odlazi u Njemačku, gdje nastupa za Enikon, s kojim u 6 sezona ide iz ranga u rang, te ih dovodi do treće njemačke lige. Nakon prestanka aktivne igračke karijere, radi neko vrijeme u NK Zagreb u omladinskoj školi. Trenutačno je šef omladinskog pogona u drugoligašu Rudešu. Bio je dugogodišnji kapetan MNK Tange Lange, s kojim je postao viceprvak Jugoslavije. Mačina kćer Marina, juniorska je rukometna reprezentativka Hrvatske. Borislav Spajić Pipo, rođen 1962. Sportsku karijeru započeo je kao talentirani i perspektivni košarkaš Mladosti, današnji HKK Široki. Završetkom školovanja odlazi za starijom braćom u Zagreb, te se kao veteran vraća svojoj prvoj ljubavi nogometu i nastupa za veterane NK Obrež. S veteranima NK Zagreba igrao je na velikoj turneji po SAD-u i Kanadi. Sin Ante, koji trenutačno u SAD-u završava studij, nastupao je za Špansko i Moslavi. Ivan Spajić Ića. Sa 16,5 godina kao član NK Mladost i jedan od najvećih talenata postao je pionirski reprezentativac BiH. Povremeno se bavio i atletikom i bio uspješan u disciplini bacanja koplja. Odlaskom na studij u Zagreb postao je član druge momčadi NK Dinama,
da bi kasnije nastupao u Međurepubličkoj ligi za Lokomotivu. Završetkom fakulteta za fizičku kulturu odlazi u Švicarsku, gdje nastupa za Cug, a potom u Njemačkoj za Enikon u Bayern ligi. Kao izbornik vojne izabrane nogometne vrste s reprezentacijom Republike Hrvatske osvaja 3. mjesto na svjetskom vojnom nogometnom prvenstvu. Kao trener je u drugoj ligi Hrvatske vodio momčad Moslavine. U hrvatskom Drugogoljcu bio je šef omladinskog pogona. Dugogodišnji igrač MNK Tange Lange s kojim je osvojio brojne turnire diljem Švicarske, Njemačke, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Trenutačno radi kao profesor tjelesnog odgoja u Zagrebu. Branko Spajić, rođen 1967. U nogometnom klubu Mladost nastupao je za pionire i juniore. Kao talentiran igrač bio je član pionirske nogometne reprezentacije BiH. Karijeru je nastavio u Zagrebu igrajući za NK Končar. Zlatko Spajić, 1970-1992. posthumno. U NK Mladost kao vratar prošao je sve selekcije, a u jednom trenutku branio je za prvu momčad voljenog grada i kluba. Jednu sezonu nastupao je i za Bekiju iz Gruda. Početkom srpočetničke agresije na Republiku Hrvatsku kao dragovoljac među prvima se priključio u obranu domovine. Kao pripadnik legendarne 4. splitske gardijske brigade na južnom bojištu je u 22. godini života položio svoj mladi život za vječnu nam domovinu Hrvatsku. Posebno priznanje za obitelj Spajić za dugogodišnji doprinos razvoju i promidžbi širokobriješkog sporta bit će uručeno naknadno. Nisu bili mogućnosti večeras se pojaviti ovdje i zbog toga su se ispričali, a dakle priznanje će im biti uručeno naknadno. Ja vas molim za jedan pljesak za obitelj Spajić. Ivanković je rođena je 24. ožujka 1995. Prve odbojkaške korake napravila je u hrvatskom ženskom odbojkaškom klubu Široki Brijeg s 11 godina. Prošla je kroz sve uzraste kluba, a za seniorski sastav počela je nastupati 2010. sa samo 14 godina. U to vrijeme klub se natjecao u drugoj federalnoj ligi BiH. Hrvatski ženski odbojkaški klub Široki 2012. je kroz doigravanje izborio plasman u Superligu, gdje se i danas s uspjehom natječe. A na istom turniru Marija je bila proglašena najboljom igračicom. Uspjesima odbojkašica Širokog Brijega, danas Smeća, Marijin doprinos je nemjerljiv. Prvo je ime ekipe. Ljubav prema sportu Mariju je ponukala da upiše studij fizičke kulture, uz koji paralelno igra u seniorskoj ekipi, te još i trenira djevojčice u matičnom klubu. Najuspješnija sportašica seniorka, Marija Ivanković, Hrvatski ženski odbojkaški klub Smeć. A za najuspješnijeg sportaša seniora Širokog Brijega u 2015. godini, ocjenjivački sud je proglasio Wagnera Santosa Laga, nogometni klub Široki Brijeg. Wagner Santos Laga, najbolji sportaš Širokog Brijega za 2015. godinu. Nogometaš je kojega je možda najlakše opisati ako se koristimo brojkama. U anketi provedenoj nakon završetka nogometne sezone 2014-2015. treneri i kapetani 16 momčadi izabrali su Wagnera za najboljega igrača Premier lige BiH. Anketa se čini vjerodostojnijom od ostalih, jer su širokobriješkog Brazilca najboljim proglasile kolege Stravnjaka i nogometni učitelji. U Premier ligaškim prvenstvima u BiH Wagner je zabio čak 109 golova. U svakoj od tri posljednje godine prvi je klubski strijelac,
a u prvenstvu 2013-14 najbolji strijelac Premier lige sa 18 pogodaka. Jesenas je u prvenstvu pogađao 10 puta i drugi na ljestvici strijelaca. Ukupno je u 2015. godini u dresu Širokog Brijega protivničke mreže tresao 20 puta, u prvenstvu 16, u kupu 2 puta i u prijateljskim susretima još 2 gola. Kada je u pitanju broj odigranih prvenstvenih utakmica za klub, samo je još Šilić 276 utakmica ispred Wagnera 260, pa je zaočekivati da u budućnosti na ovoj ljestvici prestigne svog suigrača i prijatelja. Po broju odigranih utakmica u Premier ligi nema nikoga tko mu je barem blizu. Možemo iznositi još brojki i rekorda, pa evo još jednoga. Wagner je u svim službenim nastupima za Široki, prvenstvo kup UEFA natjecanja, zabio čak 135 pogodaka. Priča o pogodcima još je dojmljivija, ako znamo da Wagner nije napadač, nego pokretač, poslovođa i kreator svih akcija Širokog Brijega na sredini travnjaka. Wagner je nogometni umjetnik, rijetke i plemenite vrste. Pravi je profesionalac i sportaš. Kapetan je momčadi kojega su igrači i protivnici poštuju, a publika voli. Da nije takav, teško bi toliko dugo trajao. A očito, trajat će još dugo. Najbolji sportaš senior Širokog Brijega u 2015. godini, Wagner Santos Lago, nogometni klub Široki Brijeg. Dobro večer. Ovo je najgori dio, najvišega nogometa. Ne nama, o Bože, ne nama. Već svoj imenu slavu daje zbog ljubavi i vjernosti svoje. Ovo je psalam 115 iz Biblije. Došao sam u ovu gradu u kojem su većina katolici, Hrvati. Ja sam protestant, Brazilac. I nikad, ali baš i nikad se ovdje nisam osjećao kao stranac. Naprotiv, ovo je postao moj drugi dom. Svoj trudom i zalaganjem za svoj klub Široki Brijeg po drugi put dobivam ovu vrijednu nagradu. Ovim putem želim da čestitam i ostalim dobitnicima koji su to svoje rado zaslužili. Želim se zahvaliti i svoj obitelji, svojim igračima i prijateljima, bez koji bi teško osvojio ovo veliko priznanje. Neka Bog čuva sve nas i naš Široki Brijeg. Hvala. Čestitke još jednom svim dobitnicima priznanja. Čestitke i onima koji su svojim rezultatima došli u prigodu biti nominiranima za ovogodišnji izbor najuspješnije sportašice, sportaša i momčadi Širokog Brijega. Sada prepuštam mikrofon gradonačelniku grada Širokog Brijega, gospodinu Miri Kraljeviću. Ovu večer privedemo kraju, ja ću vas ovom prilikom pozdraviti sve srdačno, posebno ću dobiti ovih priznanja. Mislim da je svakom čovjeku drago kad dobije priznanje, bilo kako. Danas sam bio nazočan na jednom sastanku vijeća Ljubuškog gdje je čovjek dobio priznanje, nije iz sporta, ali toliko vam je to bilo drago da čovjek nije uspio ništa reći. Toliko je pritisak, nije da čovjek ne zna i ne može, ali toliko mu je to značilo i unutra mu pritisak poznao skoro ništa da nije uspio reći. Pa ja mislim da i ovim ljudima večeras svima koji su i aktivni, a pogotovo ovi koji su dobili priznanja nakon završetka svoje karijere, jer ipak to je možda poticaj ovim mladim ljudima da se bave sportom, pa evo u Širokom Brijegu možemo se pohvaliti da što se tiče masovnosti, zastupljenosti svih sportova u našem gradu. I ovom prilikom pozdravljam i zahvaljujem se svim onima koji su zaslužni za ove rezultate u svim sportovima i igračima i trenerima i svakako sponzorima. Jer bez ljudi koji vole
ovaj grad, koji vole ovaj sport, ne bi ovo moglo funkcionirati, a evo mi iz institucija pokušavamo da držimo korak i da pomažemo koliko se može, a znamo svi da sport košta, da sport troši novce, a uvijek su nekako oni koji troše, njima je malo, oni koji daju, bez obzira iz institucija ili iz kojih razina, a čini im se da je to puno, ali bez novca ne može se, a sport je, znamo svi, najbolji promotor i naroda, i mjesta, i kulture, i tako da. Evo, ja ovom prilikom želim još jednom čestitati i izraziti i dalje nadu da ćemo u sportu i dalje ostvarivati dobre rezultate, jer široki bijeg je potom. Živjeli, hvala.